ne mogu vam reći koliko mi je zadovoljstvo ovo današnje, odnosno sutrašnje ublažavanje samih epidemioloških mjera. Također, ono što je važno i za naše ugostitelje, tako je da će moći raditi bez ograničenja i da maske nisu više obvezne. Međutim, usprkos brojnim izazovima koji su pred turizmom je i niz mogućnosti i sve više postajemo svjesni važnosti odgovora na globalne klimatske izazove i sigurnosne prijetnje, te važnosti razvoja turizma u smjeru održivosti. Djelića naše prekrasne prirode i našim turistima u Hrvatskoj, ali i čitavom svijetu. Sa druge strane, ovo je prilika da se sve zemlje koje se predstavljaju na Place to Go pokažu i Zagrepčanima i nama u Hrvatskoj, možda neke dijelove zemalja koje nismo vidjeli, htjeli bi možda otputovati, a ako ništa, barem popričati sa izlagačima kako je tamo.